Na autizam se kroz povijest različito gledalo kako na njegove uzroke, tako i na terapijske metode. I danas se mišljenja o njemu razlikuju. Uostalom, i osobe s autizmom se međusobno razlikuju i pogrešno bi bilo imati samo jedan odgovor. Isto tako ne postoji samo jedan pristup, niti je moguć. Tome već dugi niz godina o svome rehabilitacijskom i terapijskom radu sa osobama s autizmom svjedoči naša današnja gošća, magistrica znanosti Barbara Brezac-Benigar, profesor rehabilitator, koja uz klasični pristup s tim osobama provodi još neke metode i terapije. Pa za početak to je pitanje na koji način sve radite s njima i što primjenjujete u tom radu? Dakle, ja nekako radim i rehabilitaciju i psihoterapiju i nastojim zapravo ta dva procesa ne odvajati. Barem je tako iskustvo pokazalo da je to dobro. Radim nekakav klasičan defektološki pristup i u njega pokušavam ubaciti određene elemente ili kompletne terapijske pristupe koji se tiču ovako nekakvih umjetničkih pravaca. Među njima su glazboterapija, koja se danas u Hrvatskoj službeno zove muzikoterapija, terapija pokretom, plesom, terapija slikanjem i crtanjem, glazbena psihodrama i još niz drugih. Kako po vašem dosadašnjem iskustvu ta vrsta umjetničke terapije djeluje na djecu? Najviše radite s djecom s autizmom. Pa evo, kako je danas stvarno tema autizma, onda znamo da pričamo o populaciji kod koje se, možemo reći, rijetko dogodi da se razvije govor. Sad se to malo i pomiče već u nekakvom pozitivnom pravcu. Ali činjenica je da kad pričamo o terapijama, da najčešće pojedinci koji ulaze u terapiju jesu u nekakvoj dječjoj dobi. U toj dječjoj dobi, kako postoje prepreke za razvoj govora, onda su ovakvi terapijski pristupi zapravo jako dobri, jer potaknu dijete zapravo da može surađivati sa terapeutom i da se može početi otvarati za terapijske intervencije na način koji ne nalaže da isključivo to mora biti verbalna komunikacija. Koliko je ta vrsta, taj vid umjetničke terapije s osobama s autizmom prisutan u svijetu, a koliko su njegovi potencijali kod nas iskorišteni? Pa van je to jako prisutno, naravno. Kod nas je, možemo reći da je mali broj stručnjaka koji se bavi ovim područjem. Ja ću onako iskreno reći da nekako zalažem se za to i kroz osobni rad, da se zapravo napravi razlika. Ima puno sličnih terapijskih pristupa ili se barem kaže da takvi jesu po različitim ustanovama u našoj Hrvatskoj. Ali, nažalost, moram reći da je često riječ o edukaciji. Znači, terapija i edukacija su razlika. Ako nekoga učite pjevati ili svirati ili crtati, to ne znači da je to terapijski pristup. U ovim terapijama je stvar do toga da zapravo koristite medij, da li je to boja, zvuk, pokret ili nešto treće. Taj medij ima za zadatak zapravo da dopre do vašeg klijenta, odnosno isto tako s njegove strane da dođe prema terapeutu. Ta otvaranja su uvijek dio nekakvih unutarnjih afiniteta, unutarnjeg osjećaja za estetiku, za zadovoljstvo. Tako da tu ne možemo pričati o nekakvoj univerzalnosti, već postoji zapravo univerzalnost u smislu da će svako dijete ili svaka osoba koja uđe u takav terapijski program dati nekakve reakcije na ono što dobije kao podržaj izvana putem tih medija, ali ti odgovori su individualni, različiti i terapeut treba dobro poznati osobu da ih onda može nekako klasificirati, odnosno da nešto može zaključiti o toj osobi. Ovo je snimka rada s jednom malom Petrom od prije više od 7 godina. Dakle, višestruki je pristup, raznolik je pristup, ali ovom umjetničkom dijelu terapije koju spominjete dodajete još nešto. A to je koja metoda? Dakle, koristim nekad i neurofeedback metodu. Evo, to su sad nekako i najnovija istraživanja pokazala da zapravo može se kroz taj terapijski pristup dobiti jako puno rezultata. Ja sam se osobno uvjerila da je to tako. Dakle, potrudila sam se stvarno pozabaviti sa tim područjem i mnogo roditelja se odazvalo zapravo tom pozivu da se okušaju kroz ovaj terapijski pristup. Jedno vrijeme sam govorila da sam kao nekakva vila. Bilo mi je krasno povjerovati u to da zapravo sa jednim kratkim vremenskim periodom kroz jedan određeni broj treninga možete postići puno veće rezultate nego ih inače mogu postići kad radim sa djetetom primjerice pola godine ili godinu dana. Možemo li ukratko samo da steknu naši gledatelji dojam, reći što zapravo jest i što sačinjava tu neurofeedback metodu i koliko je ona primjenjiva u autizmu?
Dakle, neurofeedback je jedna, možemo reći, i medicinska intervencija. Riječ je zapravo o snimanju EEG-a, znači elektroencefalograma, koji se zapravo pokazuje kao jedna mjerljivost toga da vidimo kako taj mozak funkcionira u nekom zadanom trenutku. To je zapravo pokazuje biometrijsko funkcioniranje mozga. Ono što je kod neurofeedbacka prednost, to je da je to zapravo trening. To nije isključivo tretman, nego vi zapravo trenirate mozak osobe da on počne bolje funkcionirati. Mogli bismo to recimo reći kao da je postojanost, ne znam, recimo kod imate mobitel, imate postojanost tog aparata i njegove funkcije, ali nemate signal. Evo, ja sam tu nekakav izazivač za taj signal koji onda kroz tu neuronsku mrežu uspostavlja funkcije mozga. On se primjenjuje za jako široku paletu dijagnoza, kod autizma dakako sa dobrim rezultatima. Moji rezultati i moje iskustva su takva da kod nekih su zaista bile čudesne promjene. Već nakon 20 treninga je, recimo, dijete koje prethodno nije govorilo počelo zaista govoriti. Evo, to su onako fenomenalni slučajevi koji su direktan EPP za neurofeedback, ali nažalost nije to u svakom slučaju tako. U kojim slučajevima ne možete tom metodom postići očekivanje? Pa dakle, ovako, obzirom da je to, prvo to je razvojni poremećaj, moramo znati da kad interveniramo na mozak osobe koja nije završila razvojne procese. Znači, tu se zaista uvodimo u jednu igru gdje osoba koja ima dobru podlogu mora poznavati šta se sve događa kako bismo znali kako intervenirati. Druge situacije su biokemija, znači nekakve metaboličke promjene. Ono što ja imam kao iskustvo je da je između 80 i 90% slučajeva osoba koja imaju poremećaj iz autističnog spektra zapravo u problemu sa metabolizmom. Kako to detektirati? Kako prepoznati da je to podloga problema, odnosno uzrok? Znači ovako, jedna od karakteristika osoba koje imaju autizam, pri tome mislim na široku paletu dijagnoza koje počivaju na tom terminu, jedna od tih detekcija je zapravo problem senzorne integracije. On se odražava na hipo i hiperreakcijama, znači po prepojačanim ili presniženim reakcijama u odnosu na podržaje koje dolaze iz okoline, a dolaze na osjetila, na različita osjetila. E sad, to su znači nekakvi primjeri po kojima vi možete vidjeti da u toj vanjskoj slici se nešto događa, ali ta klinička slika odgovara biokemiji organizma i tu se može naći uzročno-posljedična veza po kojoj zapravo dolazite do te direktne onda detekcije toga da zapravo s organizmom nešto nije u redu, što se da otkloniti. Koji način intervenirati i pomoći djetetu koje ima tu vrstu podloga autizma, dakle metaboličku? Pa može se. Evo, ja moram reći da se ja kao stručnjak jako mijenjam. Voljela bi da i drugi stručnjaci se ovako malo ugledaju na taj primjer. I uvijek kažem kako rastu moje djece, tako rastem ja s njima, što je zaista istina. Evo, sve te stvari nisam možda nekad znala, ali mislim da te intervencije na metabolizam su različite. To mogu biti banalni režimi prehrane koji se recimo tiču samo redukcije glutena ili kazeina ili nekih drugih namirnica iz organizma. Onako kratko, evo samo za gledatelje, možemo reći da gluten i kazein u svakom tijelu, bez obzira na dijagnozu ili za one koje nemaju, stvaraju glutamorfin i kazeomorfin. Oni imaju tendenciju prelaska krvno-moždane barijere. U mozgu se ponašaju zapravo kao morfi, kao droga za mozak. Evo, tu pojedinci stradavaju kako sa poteškoćama u učenju, koncentracijom ili sa, ne znam, problemima u govoru, razvojem govora ili u komunikaciji. To su znači banalni primjeri kako recimo uči samo u te režime prehrane, ali se to može detektirati prethodnim analizama recimo krvi, kompletne slike krvi, urina, tri uzastopne stolice i intolerancijom na 90 namirnica. To je neka baza. Ali ako nije lakši slučaj pa se ne može riješiti ovim dijetnim režimom prehrane? Onda još bolje. Onda još bolje jer onda se zapravo približavamo jednom ovako, usuđujem se reći, možda
malo agresivnijem pristupu, barem to tako ljudi danas doživljavaju, zato što se traži veća požrtvovnost kako za obitelj, tako i za dijete. Nije agresivan sam po sebi, ali je zaista riječ o nečemu što može dovesti i do izlječenja. Jedan od takvih protokola i pristupa je CD protokol. Dosta se o tome pisalo, dosta se o tome govorilo. Ja evo mogu reći da po posljednjim saznanjima provedena su istraživanja, ispitivanja, toksikološka vještačenja kod nas evo u Hrvatskoj na institutu Ivan Vučetić i dokazano je zapravo evo konkretno CD dolazi od riječi klordioksid, znači to je osnovna primjena što se zapravo stavlja kao suplementacija prema tijelu. Taj klordioksid ne pokazuje zapravo po tim ispitivanjima nikakvu štetnost po ljudski organizam, čak ni u 3 puta većim dozama ne bi zapravo doveo do nekih rizika. To je osnova, dijetni režim i suplementi. Međutim, suplementima u novije vrijeme evo jako veliku primjenu ima GC-MAF. On je zapravo vitamin D transporter. Ima zapravo taj jedan šut prema imunitetu, a kod sve te djece je pokazano zapravo da je imunitet jako nisko. E sad tu ima nekih naslijeđenih patoloških slika, neke su se kasnije dogodile putem određenih toksikacija, neke su se dogodile kao posljedice cjepiva, ali u svakom slučaju, evo, danas sve veći broj djece, ja to stvarno mogu svjedočiti jer se jako puno roditelja i djece i komuniciram i pratim ih, sve više se pokazuje da djeca imaju zapravo nametnike u organizmu. Tu se može voditi nekakva diskusija jesu li to paraziti, gljivice ili nešto treće, no evo postoje medicinski dokumenti koji potvrđuju prisutnost parazita u tijelu te djece. Ti paraziti su prisutni u cijelom tijelu, kako u crijevima, tako i paraziti koji su u krvi, a onda znamo da su naravno i u mozgu. To prate liječnici, znači to su ovako u ovom trenutku u Hrvatskoj vrlo ozbiljni postupci. Liječnici to prate i sa medikamentoznim liječenjem. Djeca uzimaju medikamente koji su dio antiparazitnih programa. CD protokol koji ste spomenuli zaista je digao veliku buru medijsku, ali evo kao dodatak ovoj informaciji o toksikološkim analizama i nalazima Centra za forenziku Ivan Vučetić jest i informacija da je obitelj koja je bila tužena i zapravo izvedena pred sud zbog toga što je svoje dijete tretirala CD protokolom oslobođena toga. Upravo iz razloga što je toksikološki nalaz pokazao da opasnosti nema, a dobrobit po dijete je vidljiva već njegovim napredovanjem. Ovo govorim zato što roditelji često mnogo toga o autizmu saznaju međusobno, povezavši se. Što to znači da sustav ne prati dovoljno i nije dovoljno dobra podrška roditeljima, pa se oni snalaze na taj način? Da. Evo, ja ću se samo malo nadovezati i natrag na CD protokol. Evo, kad ste spomenuli već tu obitelj, to je obitelj s 3 djece, od toga je 2 s autizmom. Jedno dijete s autizmom sada upravo skida dijagnozu, što je fenomenalno. Inače, u svijetu je 233 osobe izliječeno koje su se podvrgnule CD protokolu, na 1000 je oporavljeno, tako da tu definitivno ima jako velikih temelja za ozbiljno znanstveno istraživanje koje ima svoje rezultate. To se događa i u Hrvatskoj i sad se isto djeca izlječuju. Na desetke njih je već blizu te neke nule, mi to verificiramo po određenom broju simptoma. Što se tiče roditelja, da, evo, nažalost, to jest tako. Ja sam osoba isto koja je radila u sustavu, pa mogu stvarno neke stvari prokomentirati iz osobnog iskustva. Jednostavno, neke stvari u Hrvatskoj ne štimaju. Kako je to u svijetu, možemo pričati, ali evo tu smo gdje jesmo i svi bi trebali imati neke svoje vlastite snage da se mijenjamo. Prije svega moramo se mijenjati kao svijet stručnjaka. Ako postoje dokazi da se autizam može izliječiti, onda je na nama da i preispitamo da li više smijemo pričati o tome da je to isključivo poremećaj. Mislim da se više moramo zabaviti etiologijom svega toga. Nije svaki autizam autizam i nije na isti način zapravo strpan u isti koš. Roditelji se snalaze, da. Mislim da smo evo i u prošloj emisiji mogli svjedočiti to da ambiciozni mladi roditelji koji žele nešto napraviti za svoje dijete, nažalost su primorani danas otvarati vlastite udruge kako bi išli prema tome da pomognu djetetu, što je naravno žalosno, ali evo to je činjenica. Kod nas postoji nacionalna udruga koja pokriva taj termin autizma. Ona sama po sebi upravo iz tih razloga dobiva i određene
povlastice, kako bi rekla, da budu pregovarači prema sustavu. Međutim, njihovo članstvo je malobrojno jer ostatak udruga u Hrvatskoj i roditelja ne misle isto i ne daju povjerenje osobi koja sve to vodi. To su veliki problemi, znači kako među roditeljima, ali tako i u sustavu. Prokomentirat ću sustav u smislu toga da zapravo evo, i danas možemo svjedočiti naš sustav skrbi osoba s autizmom još uvijek samo počiva na Ministarstvu obrazovanja. Evo, to ne bi smjelo biti tako. Prije svega, mi smo mali dio života djeca, a puno veći dio života smo odrasli. Rubni programi koji bi trebali biti zahvaćeni time su program rane intervencije i program za odrasle. Oni nisu zapravo rubni programi. To su programi koji su spadaju u cjeloviti dio zapravo tog nekog praćenja i cijele te skrbi, a smatraju se rubnima i očekuje se od strane ministarstva da zapravo to pokriju, odnosno da se o tome brinu nekakve roditeljske udruge ili privatni sektori. Htjela bih da nakon ovog dijela kojim smo posvetili sustavu zadnjih nekoliko minuta ovog razgovora posvetimo pojedincima koji se nažalost često u sustavu ne vide. I mislim da isto tako nerijetko vlada percepcija da ti ljudi s autizmom, bilo djeca, bilo odrasli, imaju intelektualnih teškoća samo zato što ih ne čujemo da govore i ne komuniciraju. No oni često skrivaju pravo blago, nadarenost i raznih talenata u sebi. Pa vi ste nam donijeli u studio primjer nekih radova jednog takvog dječaka, pa bih voljela da ipak kažemo nekoliko rečenica o takvima. Tako je, kod nas se malo radi na tome, evo ako to smije pripasti području inkluzije, ja vjerujem da može. Znači svako od njih ima neku posebnu nadarenost. Ako znamo neku slijepu osobu, onda smo skloni povjerovati da ta osoba bolje može izraziti se, odnosno sudjelovati u nekakvoj okolini putem percepcije koja je taktilna ili slušno, ali kad je neko ko ne govori, onda zapravo zaboravljamo da ta osoba sasvim sigurno u toj preraspodijeli, u toj nekoj klackalici svih tih manifestacija vjerovatno ima nekakve druge nadarenosti koje ju krase. Ovdje je riječ o radovima Nikole Vukelića, on sad ima 12 godina, to je dječak s autizmom koji ne govori. Ovo je njegov svijet. Evo, Nikola je kroz to progovorio, a ja mu se zahvaljujem što je meni izabrao za svoju učiteljicu. Znači, počeo je govoriti već. Pa evo, on je sada počeo nešto više izgovarati, što je već onako jedan period da za čudo, definitivno. Ali njegove slike govore umjesto njega. Ja sam to znala reći i na otvorenjima njegovih izložbi, za koje stvarno zahvaljujem roditeljima na velikoj hrabrosti što su odlučili reći da to vrijedi, da to treba cijeli svijet vidjeti. I uvijek kažem da je sa najvećom tišinom nas jedno dijete pozvalo sve u tu neku dvoranu ili neki prostor gdje smo se okupili. Drugo takvo dijete je djevojčica Maja koja najradije komunicira crtajući. Dakle, ovo su računalne grafike koje ona radila, nacrtala je sebe. I nema vjerojatno onoga tko iz ovog crteža nje same neće osjetiti emociju koju se ona nalazila dok je to crtala. Tako je. Maja ima 10 godina. Ovi su radovi nastajali od njene 5. godine života. Tu je samo jedan manji opus. Dakle, ona govori, iako mislim i taj govor nailazi na neke svoje prepreke kad je u pitanju okolina, ona ima jedan svoj bogati svijet, a ovo je jedan dio njezinog proživljavanja sustava. Evo, to je kako dijete vidi sustav, svoja prva prijateljstva, odnose u školi, ona je zapravo birala je te nekakve crtiće, znači i nekakve situacije onoga što je gledala putem medija i onda je zapravo kroz to otkrivala svoj vlastiti svijet i ono u čemu ona sudjeluje, u čemu se ona osjeća povrijeđenom, za sve ono što nje je bilo zapravo teško govoriti. Ona ima naučeni svijet emocija, ona osobno osjeća unutra, ali stvari koje pokazuje su uvijek dio jednog učenja toga da pokaže te emocije. I evo na kraju zaključno, iako bi se o ovoj temi trebalo govoriti još mnogo duže i nastavit ćemo u sljedećim našim emisijama autizmu govoriti, zaključno, ako je moguće uopće u jednoj rečenici otkriti što jest njihov svijet, što oni zapravo žive i proživljavaju u tom svom svijetu, a da mi to ne vidimo. Pa ja ću se usuditi reći blažen kada sam ja blažena. Ja sam stvarno sretna žena. Ja mislim da sam svaki dan u kontaktu s tako prekrasnom djecom koja su misionari. Oni su poslani na ovaj svijet zapravo da nama prenesu poruke. Ja se
toplo nadam da neću biti jedina u tome, da brojka koja raste, koja je okrutna, koja je zastrašujuća, jer danas pričamo o 1 od 45 rođenih koji imaju ovakve poteškoće, da ta brojka sa svojim rastom će dovesti neku novu svijest među nas ljude, da će ono što se dogodilo u mom srcu i ono što se dogodilo u mom životu, zahvaljujući ovoj djeci koje sam bila tako blizu, poruke koje oni nose i misiju koju imaju u našem životu, da će se to odraziti i na neke druge ljude, a da će ti neki drugi ljudi sjediti u nekim foteljama, u nekom sustavu i sve promijeniti. Hvala lijepa. Hvala vama.